Magistrala ratnog zločina Logor Bučje dokumentarni je film koji je premijerno prikazan u Splitu u sklopu obilježavanja tjedna sjećanja na Vukovar i Škabrnju. Film donosi potresna svjedočanstva civila i branitelja koji su u spomenutom logoru prošli strašne torture od strane srpskih zločinaca. To je treći u nizu serijala, znači ovo je treći serijal koji smo do sada završili i koji ćemo večeras prikazati ovdje jednoj široj publici, kako s područja grada Splita, tako i Splitsko-dalmatinske županije. Radi se u svakom slučaju o potresnim svjedočanstvima svih onih logoraša, kako hrvatskih branitelja, tako i civila koji su prošli logor Bučje. To je puno emocija kroz svjedočanstva živih, preživjelih svjedoka logora. I ne samo puno emocija, nego puno, rekao bih, tuge, puno žali, puno muke i patnje. Ali nada sve u konačnici uvijek ta jedna naša pobjeda, kako mi volimo reći, jer ipak su logoraši samim tim što su preživjeli te strahote razmijenjeni, dočekali svoj drugi rođendan, kako mi to kolokvijalno volimo reći, doživjeli tu jednu slobodu, jer sloboda nema cijene. Ipak ta jedna sreća i jedan uskit što su ipak dočekali da mogu o tome svjedočiti i da mogu svoja svjedočanstva koja jesu teška, koja jesu turobna, koja jesu mučna nadasve, prenijeti na generacije koje će doći kao opomenu da se nikad više ne dogodi i ne ponovi. Mjesto je to gdje su mnogi podnijeli strašnu patnju. Miloševića ideologija bila je ona koja je odnijela mnoge živote, ali ne samo slobodnoj domovini. Među logorašima su žene i djeca, ali i civili srpske nacionalnosti. Logor kroz koji je prošlo više stotina logoraša, logor koji je danas poznat po dvije stvari. Po najpoznatijom, rekao bih, logorašu, to je doktoru Šeteru, ali ne samo po doktoru Šeteru, nego poznat je po tome što još uvijek tražimo 23 nestala, 23 pretpostavljamo ubijena, mučki likvidirana hrvatska branitelja i civila koja i dan danas tražimo. To je logor gdje se u biti na neki način skoro pa najviše nestalih traži, odnosno onih čiji obitelji nažalost ne znaju gdje su njihovi najmiliji. Tjedan sjećanja na Vukovar i Škabrnju organizira Hrvatska udruga Benedikt i Muzej Domovinskog rata u Splitu. Večeri dokumentarnog filma dio su bogatog kulturnog programa, kojima je cilj na jedinstven način prikazati sve strahote ratnih događanja. Prvi film koji smo prikazali bio je film o legendi Domovinskog rata, o Andriji Andabaku. S nama je, što mi je izuzetno drago, bio kao gost i njegov stariji sin Marko. Poslije toga smo prikazali ukrajinski film 20 dana u Mariupolju, koji je stvarno jedan odličan dokumentarac koji pokazuje sve užase rata u Ukrajini. I evo ove godine druga večer je nekako posvećena logorašima srpskih koncentracijskih logora, logor Bučje, magistrala ratnog zločina, logor Bučje, i drugi film dolazi nam iz naše susjedne Bosne i Hercegovine, govori o logoru u kojem su bili zatočeni Hrvati, pripadnici HVO-a u Mostaru. Jer važno je sjećanje na strašne, ali i ponosne dane kada se krvlju pisala povijest i stvarala slobodna Hrvatska održati živima. Osobito istinu treba pričati mlađim generacijama, jer brojni su branitelji civili dali živote za slobodu. Naša trajna obveza je ta da se mi prisjećamo žrtava iz Domovinskog rata, da odajemo pijetet, da prenosimo sjećanje, živo sjećanje, rekao bih, na sve one generacije koje su stasale i koje će tek stasati, a nadasve i one koje će tek doći, koje će se tek roditi, koje će tek ugledati i udahnuti svoj prvi hrvatski udisaj, kako ja to volim reći, da njima ostavimo trajno sjećanje, da im se ne bi slučajno dogodilo i ponovilo ta tragedija koju je sa sobom donio Domovinski rat, to stradanje hrvatskog naroda. To se više nikad ne smije u povijesti dogoditi ni ponoviti hrvatskom narodu.